Stihovi najvećih tamburaških hitova širili su se u srijedu na večer Belišćanskom nastavno-sportskom dvoranom, jer pred prepuno gledalište izašla su najeminentnija imena hrvatske tamburaške i narodne glazbe u sklopu prvog Tambura Grb Festa. Pa sve je počelo još tamo negdje u travnju mjesecu, kada sam nekako onak malo promišljao zajedno sa svojim suradnikom gospodinom Renatom Lukićem da napravimo mi jedan tamburaški festival. U stvari je to prvo bila nakana ove moje tamburaške emisije koja ide na našem radiju, gradskom radiju Belišće koja se zove Žecoteka, da to kao izmjestimo van, da napravimo jedno kao javnu emisiju. No međutim, kako smo nabrajali izvođače i dogovarali nastupe, to je nekako počelo prerastati samo po sebi u neki festival, jel? I onda smo došli na ideju da napravimo festival, nazvali smo ga Tambura Grb Fest, nazvali izvođače, naše drage prijatelje koji su se evo rado odazvali i ovim putem im se opet još jednom od srca zahvaljujem, s obzirom da bez njih ne bi bilo ničega. Razlika ovog festivala u odnosu na sve druge je ta što na ovom festivalu ne izvode se nove skladbe, nije natjecateljskog karaktera. Dakle, ovo je festival gdje dolazi manji broj izvođača iz razloga da izvođači sami mogu predstaviti publici ono što oni žele. Dakle, sami biraju repertoar koji će izvesti i način na koji će se predstaviti. Može to biti, dakle, nova pjesma sa netom završenog festivala, može biti neka koju nisu nikad nigdje izveli ili neka koja im se sviđa ili neka koja misle da će publika dobro primiti. Dakle, u to se nismo petljali, što nam se kaže, u izbor pjesama i to je po meni jedna od osnovnih, jer često puta nastupamo na festivalima pa smo uvjetovani nekim stvarima. Ja sam htio evo, da ovaj festival bude malo drukčiji, barem po tome, neka se tamburaški sastavi predstave sami i solisti i solistice, dakle onako kako oni žele, i mislim da je to jedino pravo i ispravno. Ali doista najeminentnija imena hrvatske tamburaške scene. Pa je, evo kažem, još jednom se zahvaljujem, sve su to naši dragi prijatelji s kojima surađujemo često i ja sam ih evo zamolio za ovaj prvijenac, ovaj festival, ako bi mogli doći, i evo, doista rado su se svi odazvali još, kažem, tamo prije par mjeseci kada smo dogovarali termin i imena, i mislim da smo tu svi, bilo je još normalno puno imena koje bih htio pozvati, ali ne možemo svi biti odjednom i ne možemo svi biti na prvom, upravo zbog ove koncepcije koje imamo, dakle, da bude manje izvođača, ali da izvedu više pjesama. Dakle, neki izvođači će izvesti dvije pjesme, neki tri pjesme, kako ko, uglavnom predstaviti se ne sa jednom i ne sa novom pjesmom. Dakle, želja nam je da uživaju i izvođači, ali i publika. Pola sata prije početka, parkirano mjesto se više ne može naći. Prvi ovakav festival, ne sumnjavam, pozvao da zivu publike, da neće biti pozvao. Pa nema, mislim da ja sam došao sa cijelom rodbinom, tako da sam bio među prvima koji je popunio parking. Šalim se. Evo, izuzetno mi je drago, ako je tako, ja nisam obilazio parkirališna mjesta, s obzirom da imam ovdje ovako nekih organizatorskih obveza, ali evo, drago mi je. Pa, ovo je napravljeno zbog publike, s obzirom da je tambura sastavni dio naših života, od rođenja pa do smrti. Sve je nekako prožeto tom tamburaškom glazbom. Tambura je sastavni dio života svih ljudi na ovom području, a nemamo, recimo, jedan takav festival. Ja vjerujem da je ovaj odaziv ljudi u stvari i pravi pokazatelj toga jesmo li dobro pogodili ili nismo. Hvala mi za ovaj star, to mi je
Publika je više nego dobro primila najveće zvijezde hrvatske tamburaške i narodne glazbe, koje nisu imale dvojbe kada je stigao poziv za nastup na prvom Tambura Grb Festu. Zato što je puk onaj koji uvijek bira i koji te drži, jer ti ne možeš sam tu nikakvim silama, nikakvim medijskim djelovanjem ako nemaš nešto iz srca, iz duše što ide i naravno što prihvaća već godine. Ja sam mislio iskreno prije jedno 20 godina da ovo doba nikome uopće neće treba da pjevam. Možda će mi trebati samo moja unučad ili evo pošto ih je deveter ili evo pravunuče moje koje je broj 10 po redu. No evo narod još želi da poneku kažem i da podijelim koji osmijeh. Jelan znači nesplašnjavac. Pa ne bi ni treba onog trenutka kad ja osjetim da to ide down, što kažete bi popularno kad se spominju stage-ovi, backstage-ovi, ovo ostalo, onda to više neću raditi. No jednako duša i srce je mlado, a tilo je onakva ljuštura kakva je. Ja to obožavam, volim i dok bilo ko želi me slušati, biti i pjevati ću, a naravno poslije toga ako budem još šta zgodno eventualno napisao za nekog drugog, jer osim ovoga, ja sam i kanta, autor, ona kanta tjera ovoga i autor tjera ovog pjevača Šimu da nešto radi što je on zamisli, onda ne znam se ko je kad nezadovoljan, ili pjevač ili autor, ali evo tako plomimo već 50 i nešta godina u jednoj dobroj simbiozi, kad to Branimir dobrano obuče, pogotovo ove zadnje stvari, narodu se to sviđa i našli smo nekakav svoj izričaj na koji se ponosim na čitavo to obiteljsko glazbeno stablo. Ovdje se sve redom rame uz rame sa vrhunskim kolegama, ima li tu nekako ljubomore, rivaliteta ili ste prije svega onako kolege i prijatelji? Ovdje, koliko ja vidim, svi smo kolege i prijatelji, ali učitav, barem ja nemam nigdje turom zatvorena vrata, odnosno nemam nikoga ni od živih, ni ovih koji su nažalost i prerano otišli da nismo u dobrim odnosima, jer ovaj kruh sa 7 kora, srećemo se na svim stranima, na svim kontinentima, sa bilo koje strane ove crte srednje i uvijek možemo samo podijeliti dobro i dati jedno drugima snage. Oni koji upadaju u te nekakve zamke rivalstva ili ne znam ja čega, sami sebi kopaju jamu u koju padaju i ne mogu biti dugovječni. Jer narod ima svoj štih i ti koliko god, gledajte ove super talente ovakve i onakve sve skupa, rijetko ko prođe jer nije narod rekao to da je to da. Iako su i daleko bolji pjevači od mene, možda daleko bolji dušu, nego nisu dobili taj neki kontakt, nisu im oči bile, više su u artu nego onom što bi trebali kao pjevači donijeti publici, odnosno onom koji ih drži da budu dugovječni, kratkovječni ili već onako po zasluzi kako oni izvode to što neki zovu umjetnost, neki zovu samo skladbama koje zabavljaju, a neki mogu zvati šundom, a to vam je isto kao bižuterija, zlato i nekakav nakit. Neko nešto voli, pa neka izvoli. Doći će, sutra je
novi dan. Treba mi ruka tvoja, za danas, za sutra, za uvijek. Treba mi ruka tvoja, ne mogu, ne mogu bez nje. Treba mi ruka tvoja, za danas, za sutra, za uvijek. Treba mi ruka tvoja, ne mogu, ne mogu bez nje. Svaki dan gotovo, kad smo skupa život je, pjesme sti Boži dan. Treba mi ruka tvoja, za danas, za sutra, za uvijek. Treba mi ruka tvoja, ne mogu, ne mogu bez nje. Treba mi ruka tvoja, za danas, za sutra, za uvijek. Treba mi ruka tvoja, ne mogu, ne mogu bez nje. Ne mogu, ne mogu. Vele nam gospon Šima da među vama izvođačima tamburaške narodne glazbe nema rivaliteta, je li to uistinu tako? Pa ja se slažem s njim, barem ja ne doživljavam nikoga kao neko rivalstvo, da pače želim svakom kolegi pomoći, jer ja uvijek govorim da mi svaki od izvođača imamo svoju publiku, znači neko voli mene, neko voli Šimu, neko voli drugog izvođača, tako da u istinu tu, bar između mene i Šime, nema nikog rivalstva, puno puta smo skupa zajedno nastupali, tako da i ne treba biti, a treba vjerovati ono što ti radiš i svak mi imamo svoju publiku, tako da ja jednostavno se ne bojim za svoju publiku, tako da i drago mi je kad neko drugi ima koncert pa napuni dvoranu i u istinu, znači ako ja napuni, onda postoji šansa da ja napuni, jel? Da će neki doći pogledat mene, tako da u istinu nema toga. Na čemu trenutno radite? Ja trenutno radim na izdavanju svog, ne znam, 6., 7. albuma, ali nažalost, evo, malo se iskompliciralo, kako sam ja izdavačkoj kući kod Miroslava Škore i mislim da mnogi znaju da on ima sad intervenciju na svom srcu, dobio je te premosnice, ja sam dobio prije mjesec dana jedan stent, ja imam neke problema, ali sve je dobro završilo i mislim da je album ono u pripremi, a sad ako Bog da do nove godine bi izdali taj album, već dugi niz godina prošlo, kako ja ne znam, 7 ili 8 godina kako nisam izdao album. A ima i evo ovoga dosta govorenih koncerata i početkom drugog mjeseca treba biti na jednu turneju mjesec dana u Australiju. Tako da evo i to, tome se veselim, pa ako Bog da sve bude u redu i to će se dogoditi. Ovo danas je, ajmo tako to nazvati, slobodna večer. Zapravo vi sami izvođači birate kojima ćete se pjesma predstaviti Belišćanskoj publici. Što ste vi odabrali? Pa, nama je to sad prigoda da prezentiramo ono što mi najviše volimo. Zapravo što publika najviše voli. Možda ja nešto volim drugo, ali eto, moraš poštivati one za koje ti pjevaš, pa evo ja ću ove večeri pjevati, a mogu reći koje su
najprihvatljivije, najslušanije, to je sve poštivam, sve uživam, ljube se dva goluba, ali i otpjevao bi ovu novu pjesmu koju sam ove godine pjevao na Požeškom festivalu. Ipak moraš nešto otpjevati da ljudi mogu naučiti sljedeći put kad budeš pjevao da skupa s tobom pjevaj. Tako da, što se tiče ovog festivala, ja ga pozdravljam i drago mi je da je Žec inicijator toga i da je uložio puno truda. Evo, okupio je u istinu dobre moje kolege koji su ostavili traga u ovoj tamburaškoj narodnoj glazbi i daj Bože da zaživi taj festival, ali ja osobno vjerujem da će zaživjeti jer ja se sjećam, zapravo moji početci glazbeni su vezani za Valpovštinu i Beliš. Jer na godinu ja ću slaviti 50 godina kako sam počeo uopće pjevati, davne 69. godine. A grad Beliš je jedan od temelja kulture, bar je ono vrijeme dok sam bio mladić kad sam počeo pjevati, ali ja i sada vjerujem u Beliše, isto je grad kulture i da će taj festival zaživjeti i da će dugi niz godina trajati. Čuvajte nam se i vi, gospodin Škoro, i svi vi izvođači tamburaške narodne glazbe. Hvala lijepo i nek nam poživi naša osječka televizija. Pa je za razliku od uobičajenih festivala gdje pred publiku dolaze nove pjesme, ovdje publika od prvog takta s izvođačima pjevala u glas, a poseban pljesak dobio je rođeni Bistrinčanin Ivica Pepelko, koji je ovom prilikom dobio nagradu za poseban doprinos hrvatskoj narodnoj glazbi. Potrebno je malo vratiti onaj rating tamburaša. Ovo danas je jedan dobar izbor. Ja možda ne spadam toliko u njih, ja sam više kajkavac i nisam puno tamburaških slavonskih pjesama napisao, ali oni koji jesam su ostale i mislim da će taj festival saživjeti. Ja mu od srca želim. Kad god me budu zvali i mogao bom doći, ja ću svakako doći. Ja sam Varaždinec, ali sam tu iz Bistrinaca. Da, upravo smo to htjeli reći, mi iz Osijeka smo zapravo ovdje gosti više nego vi u odnosu na vas. Kako su izgledali ti neki glazbeni početci, jesu li oni bili vezani za Beliš ili ipak za Varaždin i taj? Gledajte, u ovom okruženju slavonskom nisam uopće se bavio glazbom. Kad sam došao tamo, ja sam inače se bavio zabavnom glazbom. Ali nakon određenog vremena sam shvatio da je prenapučen prostor u zabavnoj glazbi i da je zabavna glazba nema tu dušu koju ima narodna glazba. A tu sam odrasao na narodnoj glazbi, na tamburašima, na svemu i taj tamburica meni zasvirala u uhu. Ja sam rekao dosta, to uopće nije zanimljivo, ta zabavna glazba, idem ja u narodnjake. Intelektualac sam, nisam nepismen čovjek, pa baveći se time nisam mislio jednostavno da je moguće nešto postići u toj tamburaškoj glazbi. Međutim, prateći ove neke poznate sastave, da ih sad ne nabrajam, danas su tu najveći dio ih, zbilja nije mi nikad žao što sam se opredijelio za to. Obišao sam cijeli svijet gotovo s tom glazbom i svakdje je dobro prihvaćena. Naročito, recimo, sad poslije ovog Domovinskog rata, kad sam izbacio tih nekoliko domoljubnih pjesama, pa i recimo pjesama ove koji su duhovnog karaktera, kao Hvala ti Bože za ovaj dan, koji pjeva negdje preko 150 zborova u Hrvatskoj. Onda sam shvatio da je to zbilja jedna velika snaga u toj narodnoj glazbi i treba samo malo slušati, malo razumjeti. Svako se može u nju otpustiti, može se i zaplesati u nju, može se i zabaviti. Teče rijeka Sava, sa sjevera mirna Drava, a med njima jedno srce bije, moje drage Slavonije. Otišao sam, a se vraćam kraju, gdje sam rođen, gdje me znaju. Gdje je pjesme, kulena i vina, tu je moja domovina. Gdje je pjesme, kulena i vina, tu je moja domovina. Slavonijo, mila mati,
nećemo te nikad nikom dati, dok ti polja šume pišu, polja livade mirišu, dok u nama vrla krv zalije, iće pjesme, iće Slavonije. Osim Pepelka, nagrade za poseban doprinos tamburaškoj i narodnoj glazbi dobili su i najbolji hrvatski tamburaši Branko Uvodić i legendarni Antun Tuca Nikolić, a upravo bi te legende trebale biti poticaj nekim novim, mladim snagama. Ja mislim da naše iskustvo vrlo bitno da se organizira ovako nešto, stoga se nadam da će ovaj festival postati jedan u nizu festivala koji će nam upravo vraćati onu supstancu koja nam polako nedostaje, odnosno obnavljati onu supstancu koja se polako topi, a da mladi tamburaši imaju imperativ zašto sviraju, zašto se uopće bave s tom narodnom tamburaškom glazbom, pa bave se da obiđu, ne znam, 5-6 festivala, da pokažu i da postoje bolji tamburaši nego što su bili neki prije njih, da se usporede s nekim, naravno, i da se druže, i to je bit, evo, neke ljude ne sretneš od festivala do festivala, pa dobra prilika da se malo s njima i podružiš. Mislim da ovo lukava priča bila organizatora dobra. Od prvog festivala će ostati samo to da je bio prvi. Prema tome, da bi ostao taj prvi, možda je bilo i dobro krenuti od tih najboljih. Pa onda polako u svaki idući ubaciti po 1, 2 ili 3 mlađa sastava. Mislim da moramo tu priču graditi na taj način. Bilo bi dobro kad bi postao i festival samo za izvođače koji nisu renomirani. Ali znate, to ne pokreće scenu. Ljudi vole vidjeti ljude koji su na određeni način zvijezde u nekom fahu. Prema tome, ne možemo im uskratiti to, ali organizator u svojoj postavci, a znam da Žec upravo tako razmišlja, da pomalo dozira te mlade sastave
koji više za par godina neće više biti ni mladi, niti će biti nepoznati. Prema tome, to je nekakav tunel kroz koji se mora proći da bi se izašlo iz tog tunela kao nekakva, ajmo reći, zvijezdama, koliko to možda apstraktno zvučalo, ali to u biti je tako. Nije bitno da li je to zvijezda hollywoodskog sjaja ili šokačkog sjaja. Zvijezda je, prema tome, na tome treba raditi. A dok se ne pojave ti neki mlađi, puni neke nove energije, ostaje nam uživati u dobrim, starim hitovima. A ja imam svoj. Šta ko prikakav?